Eto nas opet. Eto nas. Dejane? Šta da kažem, 9, to je vrlo, vrlo malen broj kojeg bih trebao stići, ali uvijek su iznenađenja moguća. Jao, kako je fin. A u sebi se misli, kao Robin Hood, ono, kao stići ću vas u roku od pola minute. No dobro, ako se potkrade koje pitanje, vi imate prigodu. A ukoliko lovac ponudi netočan odgovor, zaustavljamo vrijeme, vi velite točan i vraćamo ga korak unatrag. Vratimo li ga 5, 6, 7 koraka unatrag, imate šansu. A ovako, čuvajte se, pazite se. Dejane, prvi ljepokosi, možemo li? Možemo. Vaše 2 minute počinju teći sad. U kojem je filmu James Dean buntovni mladić Jim Stark? Buntovnik bez razloga. Točno. Koja je naša rock skupina 2005. objavila album Bombardiranje Srbije i Čačka? Let 3. Točno. Koji je njemački filozof pesimizma, autor dijela Svijet kao volja i predodžba? Schopenhauer. Točno. Koji je broj na crnoj kugli u biljaru u igri popularne osmice? 8. Točno. Za vrijeme koje je kineske vladarske dinastije sagrađen najveći dio današnjeg kineskog zida? Han. Stop. Ekipa, vaš odgovor je? Ming. Točan odgovor. Evo, mala nada se ukazala, vraćamo ga korak unatrag. Dejane, vaše vrijeme nastavlja sad. Koje je nacionalnosti Nelson Piquet, trostruki svjetski prvak u Brazilac. Formuli 1? Točno. Koje je boje najgornje polje mađarske državne zastave? Crveno. Točno. Špandau i Lichtenberg četvrti su kojeg njemačkog grada? Berlina. Točno. Tko je bila prva žena koja je nagrađena Nobelovom nagradom? Selma Lagerlof. Stop. Ekipo, Marija Curie. prihvaćam. Odgovor je točan. Vraćamo ga korak unatrag. 4 koraka, 1 minuta. Dejane, vaše vrijeme ide sad. Kojim je predsjedniku Al Gore bio potpredsjednik? Bushu. Stop. Ekipo, Bill Clintonu. Billu Clintonu. Odgovor točan. Vraćamo ga opet korak unatrag. Nada se malo pojačava. Dejane, vaše vrijeme nastavljamo sad. Između kojih je dviju južnoameričkih država podijeljen teritorij ognjene zemlje? Argentina i Čile. Točno. Koju utvrdu Petar Kružić 1537. nije uspio? Točno. Tko je u Bastilji za 37 dana napisao roman 120 dana Sodome? Marquis de Sade. Točno. Koliko ukupno atoma tvori jednu molekulu vode? 2. Stop. Ekipo. Možete pitanje? Koliko ukupno atoma tvori jednu molekulu vode? 3. Odgovor je točan. Vraćamo lovca korak unatrag i vrijeme nastavljamo sad. Na kojem su kontinentu nastale sve velike svjetske religije? Azija. Točno. Kako se zove jedini Australac koji se pojavljuje u ulozi Jamesa Bonda? Daniel Craig. Stop. Ekipo? Timothy Dalton. Ne. George Lazenby. Još 2 koraka je iza vas, 19 sekundi. Dejane, vaše vrijeme nastavljamo sad. Koji naslovni filmski junak život uspoređuje s bombonjerom? Forrest Gump. Točno. Kako nazivamo kita zubara čiji mužjak ima jedan zub u obliku dugačke kljove? Usan. Stop. Ekipo? Možete ponoviti pitanje još? Kako nazivamo kita zubara čiji mužjak ima jedan zub u obliku dugačke kljove? Probajte, nisam sigurna. Ajde. Orka. Ne, narval. Da ste ovo odgovorili, imali biste šansu. 7 sekundi, nastavljamo vrijeme sad. Kojemu je stripovskom mađioničaru pratitelj afrički princ Lotar? Mandraku. Točno. I evo, ekipo, sekundu prije kraja ulovljeni ste. Lovče, momče, nije baš bilo onako glatko kao što smo mislili. Bog me nije. Samo 9 koračića i jedva. Jedva, ne znam. Pogodilo me. Mislim, narvala i takve stvari znam, naravno, ali... Lazenby, bez veze. Moram priznati, Dejane, da sam na trenutak pomislio da se poigravate sa mnom i s natjecateljima. A gledajte, to nikad nećete znati. A ako dam manju ponudu od 30 kuna da mi to velite? Ovisi koja će biti veća ponuda. Veća ponuda je 60 kuna. Ništa.
Dejan će razmisliti do sljedeći put. A vama, ekipo, što reći? Imate vi što meni reći? Sretan put. Sretan put gdje? Kući. Kući. No dobro. Evo, dame i gospodo, bila je to još jedna potjera. Ekipa je prepolovljena, ekipa je ulovljena. Kako će biti u sljedećoj potjeri, provjerite i budite uz nas. Hvala što ste večeras bili uz nas. Ugodan ostatak večeri.